znači. Hajde. Prvo mi, onda ostaje, hajde. Može. Jesi? Jesi. Ekskluziv. Da. Sandra, čestitam, uzbuđena sam bila. Možemo posebno. Posebno. Hvala. Uzbuđena... Čekaj, čekaj, samo. Samo ti reci kad može. Nemojte, dođe, ne, dođe me tu. Dođi. Nemoj da biste, ne. Može. Tak sam ljuta. Samo polako. Obući se tu. Imam se egzaviju, šta hoćeš? Pa ne, ne, može. Može. Sandra, uzbuđena sam bila. Pa nisam bila toliko čak ni uzbuđena koliko sam bila poveđena cijelom tom odlukom. I eto, ja sam inače iskrena osoba u cijelom svom životu, ako sam bila iskrena sad na pozornici. Grad sam je titro, jer to je nešto što dolazilo iz dubine i ja se jednostavno nisam mogla kontrolirati ko što ste sami vidjeli. Meni je, ja čestitam svim laureatima i stvarno i najljepše su mi nagrade fair play-a, pogotovo ta mala djeca, ti mladi sportaši koji su napravili tako velike stvari, ali ako već u odabiru trenera daju dva ili više trenera, onda smatram da bi svi treneri koji su napravili ove godine 2013. svjetskog prvaka trebali zasluženo dijeliti nagradu, a u njima je bio Jedis, posle prošle godine godovalo sa Ivanom Ivančićem, znači sam ja u rekrute ili mojima trenerima i bojem da ne rade sa mnom. Ne, definitivno, ali nije to samo slučaj ove godine, više slučaja je bilo... Kažem i prošle godine i ove godine, kada to će biti sljedeće godine, neće ni mene priglasiti sljedeće godine. Da, dobro, samo se ti... Nakon ove izjave neće sigurno. Dobro, samo se ti nama drži terena. Kako si nakon naše druženja, počele su pripreme nastavak sezone, nabrijana si 200 nasa? Pa nabrijana sam 200 nasa, evo, kažem, nakon ovakvog dana, bila sam sada da ću doći tu u Zagrebu, sam se upravo sada danas shvatila sa pripremom da dođem u Zagreb da primim nagradu i nakon ovakve stvari još jedan dokaz, još jedan čekam dvoveć nadati, još jedan put želim stati na terene i još jedan put opet svima, ja svake godine iz godine u godinu moram svima začepiti usta, pa vjerojatno to tako bude, ali ove prošle godine su bili novinari, prošle godine su bili ovi, prošle godine su bili ovi, e ove godine vjerojatno to je Hrvatski olimpijski odbor, ja samo ne znam zašto ta nagrada nije podijela, ali kažem, ja sam još uvijek pod tim dojmom. Dobro, onda i zaprijeti ovako javno. Nema prijetnje. Ne, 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 prijetnje, ne, ne, sportski, zaprijeti sa šta namjeraš 2014. To sam ti reći. Pa 2014. u planu 70 metara, ako Bog da, na donosnom putu puno treniramo i sada ćete to ispuniti. Držite mi fige, bar vi budete na mojoj strani. Sandra, hvala ti lijepa, puno razgovor. Hvala. Cure, daj, ajde.